Danas, 10.8. održan je 12. plivački maraton oko Benušića. Bilo je dosta plivača, bilo je dosta veselo i zanimljivo. Pa pogledajmo u ovom kratkom videu kako je to sve proteklo danas. Ozbiljno, od prvog trenutka ozbiljno. Idemo na pobjedu danas. Nema, špela je nabrijana. Zmagovalni odor. Koji je 12. maraton, tako? Na istu, kao uvijek, organizator vrhunski, staza odlična, bistrina mora savršena, kad vi vidite dno, onda nema straha ni od morskih pasa i ostalih stvari. Možemo reći stvarno da je vrijeme bilo idealno. Klebali smo oko Benušića i natrag, 4 km i 200, samo za uživati i poželiti opet doći i nemam druge riječi. Reci par dojmova kako ti je bilo danas na trci. Pa evo, staza je bila ko obično, oko otoka i more je bilo super, struje nije bilo previše i tako je oko svake godine odličan maraton. A šta kažeš na to što si pobjedila i to bila si prva od svih i dobra si brate što je najvažnije? Pa eto, tako je ispalo danas, imala sam bolju putanju nego drugi i eto. Dobro. Radno mjesto je, kao što se vidi, teško. I ne znam, to je to. Reci mi samo rečenicu jednu molim. Kako ti je bilo? Najbolji maraton. Ovo je svake godine već ne da 10 godina dolazim. Najbolji maraton, vrijeme najbolje. Oko Benušića je baš gušt, baš je gušt. Oni ježevi, more čisto. Ne može se opisati. I svake godine je baš gušt proći tamo. Kako ti je bilo? Kako je bilo? Super. Malo naporno,
na kraju sve dobro završilo. To bi bilo to. Nadam se da se vidimo sljedeće godine. Nemojte zamjeriti ako je bilo kakvih grešaka. Ko radi griješi, ali nadam se da će biti bolje sljedeće godine. Srdečni pozdravi sa najljepšeg otoka na ovom dijelu planete. Bog.